Danas su oči cijeloga svijeta usredotočene na institut koji u suradnji s britanskim farmaceutskim gigantom AstraZeneca već počinje proizvoditi 2 milijarde doza cjepiva. Vjeruje se da će do kraja rujna biti poznato je li učinkovit i stabilan i može li se u proizvodnji zaustaviti pandemija COVID-19. Svima je sada jasno da koronavirusa, službeno nazvanu SARS-CoV-2, koje nekom trebalo 6 mjeseci nakon pandemije da shvati, nećemo je se riješiti tek tako. Imunost tada je prespora i tragična za živote mnogih ljudi koji neće preživjeti pandemiju, ali također je možda i uzaluda, jer još nije poznato koliko se antitijela zadržavaju u tijelu. Ali postoji jedna dobra vijest, jedna vrlo dobra vijest, a to je da će glasovito oksfordsko cjepivo uskoro ugledati svjetlo dana, kažu optimisti već u rujnu, kao i da je već dokazano da daje 2,6 puta više antitijela od najjačih organizama koji su to prirodno učinili. U svijetu znanosti Institut Jenner sa sveučilišta u Oxfordu nije bio nepoznanica, ali nije bio previše poznat široj javnosti jer se uglavnom bavio slabo financiranim istraživanjima bolesti koje pogađaju siromašne zemlje. Danas su oči cijeloga svijeta usredotočene na institut koji u suradnji s britanskim farmaceutskim gigantom AstraZeneca već počinje proizvoditi 2 milijarde doza cjepiva koje će prema dokumentu kojem je Nedjeljnik imao pristupa biti isporučeni do kraja godine. Tvrtka se odrekla profita tijekom pandemije, a cjepivo će, kako je najavio njihov direktor, koštati poput ekspresa. Cjepivo protiv Oxforda, nazvano AZ1222, trenutno se testira na oko 10.000 volontera u Britaniji, 5.000 u Brazilu, 2.000 u Južnoj Africi i uskoro 30.000 ljudi u Sjedinjenim Američkim Državama, ulazeći u svoju posljednju fazu, to jest treću, nakon čega će biti pod hitno odobren za upotrebu. Prema dokumentaciji, Europski savez inkluzivnih cjepiva na čelu sa Njemačkom, Francuskom, Italijom, Nizozemskom dogovorio se sa AstraZenecom za 400 miliona u rujnu. Sličan sporazum postignut je sa Velikom Britanijom, Sjedinjenim Američkim Državama te tako dalje. I savezom Gavi, skupinom za financiranje cjepiva za 700 miliona doza. To čini više od milijardu doza za prve isporuke u rujnu 2020. godine. Institut za serum u Indiji proizvodit će dodatnu milijardu doza, uglavnom za zemlje trećeg svijeta, od kojih će se 400 miliona proizvoditi prije kraja 2020. godine. Do 9. mjeseca će biti na raspolaganju 30 miliona doza za najugroženije skupine u Britaniji. Prema riječima voditelja znanstvene svjetske organizacije Soama Swinmantena, cjepivo koje je razvio Oxford je vodeći kandidat, tako da se i sam princ William zainteresirao za njega. Ovaj kandidat za cjepivo prolazi kroz sve tri faze razvoja, bez preskakanja i već je u završnom dijelu ispitivanja na ljudima. Vjeruje se da će krajem kolovoza znati je li učinkovit i stabilan i može li se u proizvodnji zaustaviti pandemije COVID-19. Jedna doza cjepiva, zapravo polovica onoga što bi se dalo čovjeku, u potpunosti je zaštitila majmuna od upale pluća. Oni su bili izloženi ekstremno velikim dozama virusa, gornjih i donjih dišnih puteva, a studija je pokazala da je odgovor imunološkog sustava životinja bio vrlo učinkovit u zaštitu protiv razvoja upale pluća. Također je najavljeno da će se u proizvodnji cjepiva koristiti tehnologija koja će mu omogućiti stabilnost i brzu proizvodnju. Znanstvenici koji su razvili cjepivo s druge strane vjeruju da bi oni mogli zaštititi ljude od COVID-19 barem nekoliko godina. Profesorica Sara Gilbert rekla je obraćanju britanskim parlamentarcima da je optimistična kada govori o činjenici da će cjepivo pružiti dug imunitet virusu korone. To je bio najveći strah jer su se neki s drugim vrstama koronavirusa koji su manje opasne i izazivale prehlade ponovno zarazili u toku nekoliko godina. Znanstvenici su rekli Odboru za znanost i tehnologiju da cjepivo može pružiti bolji rezultat od prirodnog imuniteta stečenog kada se pojedinac jednostavno oporavi od virusa koji je prošao. Cjepivo ima drugačiji način interakcije s imunološkim sustavom, a mi pratimo ljude iz našeg studija koristeći tu vrstu tehnologije da bi napravili cjepivo za nekoliko godina, a još uvijek vidimo snažne imunološke reakcije. Međutim, dodaju da je sa cjepivima uvijek neizvjesno, tako da ne postoji 100% sigurnost da će postojati učinkovito i sigurno cjepivo, već da ulažu sve moguće načine u pružanju nečega za građane te zemlje da će zaštititi svoje zdravlje. Od svih cjepiva u razvoju preko 180,
oko 130 je još uvijek u predkliničnoj fazi ispitivanja. 13 cjepiva u fazi 1, 9 je u fazi 2, postoje 3 cjepiva u fazi 3, a jedno je dopušteno za ograničenu upotrebu prema podacima s početkom srpnja.